Nie pana szalomowino, o junaczka zemlio mila, stare sławę jedno wino, na biwa zda srekna bila. Jako naród porosno stoi, polskie nie dane duszmanu broi. Vukovar, izbajdzino krika, swoboda se radzia, już skoro biela zaplomi czeladzie do słońca. I z krwi i bola niknucie cwieci, Dan oružanih snaga je ne samo snažna poruka domoljublja i nacionalnog zajedništva, nego i pokazatelj vaših spremnosti i sposobnosti za obranu hrvatskog teritorija, za pružanje pomoći stanovništvu u vremenu ugroza i kriza. Želim zahvaliti svima koji su sudjelovali u realizaciji projekta, a posebno donedavnom potpredsjedniku Vlade i ministru obrane Damiru Krstičeviću, koji je uložio velik dio sebe u realizaciju ovog projekta, ali i kroz cijeli mandat u jačanje položaja Hrvatske vojske u hrvatskom društvu. Cilj Vlade je Hrvatsku vojsku učiniti još učinkovitijom i kvalitetnijom, podizati razinu obrambenih sposobnosti i njen međunarodni ugled. Veseli me je simbolika da ovu građevinu nazvanu prema našem gradu heroju svečano otvaramo u vrijeme kada obilježavamo 29. obljetnicu ustrojavanja naše pobjedničke hrvatske vojske. Vojske koja je izborila ostvarenje tisućljetnog sna o hrvatskoj slobodi, koja je bila i ostala jedan od najvažnijih čimbenika za osiguranje suvereniteta, identiteta i opstojnosti hrvatskog naroda i država. Radimo na izgradnji novih i obnovi postojećih sportskih sadržaja, smještajnih kapaciteta i uskoro novog kongresnog centra s 400 sjedećih mjesta, čiji se završetak izgradnje očekuje sljedeće godine. Iz svega ovoga je vidljivo kako je Sveučilište obrane i sigurnosti dr. Franjo Tuđman imat će jedan od najmodernijih kampusa ne samo u Republici Hrvatskoj, nego u ovom dijelu Europe. A daljnja izgradnja infrastrukture pratit će razvoj sveučilišta kao središnjeg mjesta za školovanje hrvatskih, savezničkih i partnerskih vojnika te ostalih sudionika sustava domovinske sigurnosti. Za hrvatsku vojsku otvorenje ovakvog objekta je od iznimne važnosti, jer postojećim sposobnostima dodajemo novu dimenziju u standardu smještaja i života na Hrvatskom vojnom učilištu. A naše aktivnosti uvijek se usmjerene ka unapređenju života i rada pripadnika Hrvatske vojske. Ovime je napravljen još jedan značajan iskorak, čime će se razina života svih polaznika i sudionika nastavnih i obučnih procesa na Hrvatskom vojnom učilištu podići na još jednu višu razinu. Izgradnja objekta započela je krajem 2016. godine, a danas ponosno stoji ovdje pred nama s prizemljem i 15 etaža, 89 smještajnih jedinica, te površinom od 5550 metara kvadratnih. Neka nas današnji dan nadahnjuje novom snagom i nadom i bude poticaj da zajedničkim nastojanjima oplemenimo naš život na dobrobit Hrvatske vojske i cijele domovine.